Uvijek na svjetskom postoji jedna skupina smrti. Tako ju zovu jer su unutra već sad najbolje reprezentacije za koje se prognozira da bi mogle otići do samog kraja. Da bi mogle podići kantu i, brate, staviti to zlato oko vrata. Skupina B definitivno nije skupina smrti. Daleko najviše skupina, brate, ovog svjetskog prvenstva je skupina B. Definitivno. Ali bi ju mogli nazvat skupina rata. Brate, u toj skupini svi se mrze, sve reprezentacije, sve države, sve se svađaju, ratuju, vrijeđaju, padaju teške riječi, raspravlja se čak o tome da li se nogomet zove futbol ili soker, brate, padaju bombe, teške riječi, nema šta se ne događa. SAD, Iran, brate, Wales, Engleska, kaos, nemili kaos od skupine. Možda sam malo pretjerao i zato pozdrav ekipa što ima, nadam se da imate apsolutno brutalan dan. Kao što ste mogli čuti, danas se rokamo drafca skupine B, tražimo samo igrače iz tih reprezentacija, a sutra naravno radim i analizu te skupine kao što smo odradili za A. Vam pokažem i počnem sa engleskom i pokažem kakvi su igrači. Pokazat ću vam, brate, kako pripremiti svoj account, svoj račun do svjetskog prvenstva na PSK.HR. Sine, od 1.11. od početka ovog mjeseca sve do 13.11. lagani risk free bet, odnosno oklada bez rizika. I još, ako ti to nije dosta, da se izdigneš, brate, do neba i ne nazad, samo do neba. Happy hour je svaki dan od 16 do 18. Brate, pripremiš si toliko novaca do svjetskog i onda sve staviš na Hrvatsku na hendikep u prvoj utakmici. Budimir zabija glavom u 95. Koeficijent 900 milijardi, brate. Staviš kunu, dobiješ vilu na Bahamima. Naravno, za punoljetni odgovorne. I naravno, nemojte slušati moje prijedloge što se tiče prognoziranja, to uvijek bude katastrofa. Krećemo sa engleskom. Tu naravno krećemo od samih ikona. Imamo Broski i Bekema i Linekera i Skolza, Runija, kojeg bi realno jako htio dobiti. Imamo Ferdinanda, Gerarda, Lamparda, ne znam kog sam spomenuo, kog nije. Najbolja gol kartica u Engleskoj je Harry Kane, 89, i onda ispod njega idu tek special kartice Fodena i Rhys Jamesa. Tek druga najbolja rated kartica u FIFA je Trent Alexander-Arnold, 87, pa Sterling, 86. Ali stvarno ima vrhunskih igrača koje možemo dobiti iz Engleske. Onda prelazimo na Iran. To je realno katastrofa. Što se tiče Irana u FIFA, ono, povraćanje i debakl. Moharami, Silver i Jahan Bakash neće nikad izaći. Ovaj ABD, brat, samo mu C fali da ima 5 slova ABCD u prvih 5 slova prezimena ABCD. Doslovno nevjerojatno. Taremi, Jazmoun iz Leverkusena i Porta diskutabilno hoće li doći. Što se tiče SAD-a, tu su Donovan i Dempsey, koji bi mogli izaći kao hero card. Nije neočekivano. Pulisic je njihova najbolja kartica, 82 gold, zapravo Jedlin je bolja, ali to je special kartica. I onda dalje imamo Wales gdje je Ian Rush kao ikona i Bale naravno kao najbolja kartica, iako Bale se definitivno srozo u zadnjih nekoliko godina što se tiče same FIFA i ratinga. To su kartice koje možemo dobiti, a sad ulazim u draft, trošim 15.000 laganih i nadam se da prolazimo prvu rundu bar. Imam ja i 300 FIFA poinca, ali nećeš majci, brate, trošiti novce. Idemo na coince. Šta je 5-1-2-2? Majke moje, da nikad nisam ni igrao s ovom formacijom. 4-4-2 ili 4-1-2-1-2. 4-4-2 možda formacija s kojom ću funkcionirati danas. Definitivno nisam siguran šta bi se tu moglo događati. A krećem nikako. Krećem katastrofično. Salah ili Mane. To su mi dvije opcije jer ove wingere uopće ne mogu. Ajmo sa Salahom probat na ovom mjestu i vidit šta ima na strikerima. Hoće li to biti Harry Kane? Wells, brate! Crouch, brate! Jao, znaš šta je, veliki je problem što bih htio Wells zato što Wells više nikad neću dobiti. Ali Croucha želim zato što je fucking Crouch. Brate, tu Mitter Peter upada unutra definitivno. Žao mi je što nisam uzeo ovog iz Wellsa, jer iz engleskog ću sigurno nekog još dobiti, a iz Wellsa teško sumnjam, ali protiv Croucha ne možeš, brate, doslovno ne možeš. Još ikona je stiglo, što bi značilo da ću uzet, pa mislim čak Govua. nisam siguran, nisam s njim nikad igrao, pa bi možda htio probat high medium dešnjak, high medium dešnjak, 3 star, 4 star. Ajmo uzeti Gomeza, ali probat ću uskoro Guva, vjerujem ako bude bilo prilike pro... John Joe fucking Shelby, Lord Voldemort, situacija se događa. Ok, upadaš unutra i ovo realno za sad funkcionira 2 od 2. Nastavljamo dalje na Ljungberga, pošto je hero kartica iz Premier Lige, to je blizu Engleske dosta, ta Premier Liga, pa mi odgo... Gullit 90, jao prekrasna stvar, kakav draft, kakav fucking draft trenutno je ovo. Nisam dobio niko ko mi treba, znači nije ni bitno šta će se ovdje dogoditi. Kako ovo dobro izgleda, Chalobah lagani, 76 stoper definitivno ide unutra i gle, imam samo jednu reprezentaciju. Reprezentaciju, ali ok, zadovoljan sam, samo Engleze, brate, ovo će biti ne skupina B draft, nego Engleska draft, kao što možete i primijetiti, Van Bissaka upada unutra i to je doslovno, ono, vidit ćemo koliko od 11 ih imam ukupno. Niko iz reprezentacija koje mi trebaju, ali Alisson, pošto je Premier Liga, ja sam nakupio 5 od 11 igrača iz skupine B. Jest da je ono samo iz jedne reprezentacije, nadam se da ćemo to popraviti. Stvarno bih htio kao da je malo raznovrsno, ali ne ovisi o meni, nego o Fifi, hoće li dati, hoće li nas nagraditi. Ne mogu uzeti Volera, realno. Ne mogu uzeti nikog, realno. Evo, to je jedina realna stvar, je da nikog ne mogu uzeti. Šta sad? Garrinchu, pa nek mi bude super sub. Viš, katastrofično, brate, kad mi right winger ne može tamo igrati. Teško i nemilo razočaranje. Opet niko iz reprezentacija koje mi trebaju. Tako da, evo, Vajkrem upada unutra i dalje je upo... opet niko. Gledajte se malo popravi ova situacija. Kaka si zato, sine, da se popravi ova situacija FIFA? Kaka si zato da mi još daš nekog igrača? Alžir. United States! Lagani Donovan! Koji će mi upropastit nemilo, brat. Će mi upropastit, ne znam da ga stavim uopće, umjesto Ljungberga. Jer na strajkeru ne može igrat, pošto je CF, a ne želim izbacit Gomeza iz napada. Mislim, možda i želim. Ali ne želim, realno je da ne želim. I sad ću ovak igrat. Sa uskličnikom. Sa uskličnikom ću igrat, ali dobro, drugi, brate. Drugi je došao, evo još malo ljudi. To je to, brate! 3 od fucking 4 reprezentacije. Za Iran realno boli briga. Lagani Bale upa... Bože, ja Salaha vadim za Bale-a. Još jedan Iksić. Uskličnik. Još jedan uskličnik je stigao. Ne mogu vjerat kako se ovo izdogađalo. Dosta loš. Dosta loš draft. Chilwell na ljevoj strani, iako on je left wing back, što znači da mi ne funkcionira u sastavu. Pa nije da mi ono gubim na chemistry, pošto mi ovaj nije ničim doprinosio. Ali ajmo vidjeti može li se još nešto dogoditi da se ovo poboljša. Stoper iz Engleske mi ne znači ništa, pošto već imam nekoliko njih. Šta se zapravo sad trenutno događa? Samo Alisson, Gullit i Ljungberg. Brca, poprilično dobro i neočekivano se ovo dogodilo. Poprilično dobro. Saka mi ne treba jer nemam ga di staviti. Kuit, isto ga nemam nažalost di staviti. Ali ću ga uzeti, ali ga nemam di staviti. Jer Saka, možda sam treba uzeti Saku zbog super sa, možda sam to glupo odradio. Da, trebao sam uzeti njega, sorry, ali Riken upada sljedeći unutra. Iako kažem, ni njega nemam di staviti, nemam ja puno stvari tu šta i di staviti i ovo isto nemam di staviti. Da, Nkunku uđe unutra i zadnji je ovdje neko iz Irana. Brate, neko iz USA situacije. Ne mogu vjerati, stvarno se puno na kraju dogodilo toga. Sorry, brate, ali ja sam ovo dobro nakupio. Ja sam sa svojim učinkom ovdje zadovoljan. Ovo je respekt situacija. Još ćemo na kraju dobiti Gerrarda. Hoće mi neko pomoći uopće? 24, apsolutni kriminal. Što bi značilo, Gerrard upada unutra. Stevie G za 100... Nisam ni 110, brate, skupio. Pa ovo je katastrofa. 6 hero kartica sam nakupio. Ja uskoro... Ostavite 5000 lajkova ako želite da uskoro napravim hero draft, jer očito funkcionira. Znači, kao što sam rekao, ovo je sastav vrlo dobar što se tiče skupine B i s tim idemo unutra. Pazi ovo, da budem 10 od 10 u skupini, stavio sam dresove od Arsenala, jer nisam imao od Engleske. Igram u dresu Arsenala u Fifi, a u real life situaciji sam u Chelsea-u. Znači neki bi me zbog ovog ubili. Igram protiv Manchestera. Brate, sve se dogodilo. Manjan, Mascherano, Kolar, Markizio, sa Ukra, moram priznat, sastavio je dobru ekipu. Pa ja boga mi da ne... Poskini to! Znači, ne! Znači, krenio sam u utakmicu katastrofično, brate, pa ovo je za plakat kako ja igram. Jesi ti offside u Crouch bio? Nisi! Šokiran sam. Šta ćemo sad? Hoćemo dodat? Hoćemo driblat sa Crouchem? Ko je u ovo vjerovo? Prilično kaotičnih 5 minuta utakmice. Pazi ga koliko glavu ima Hulit. Majko Isusova. Pogled in game njegovu glavurdu. Pa ovo je nevjerojatno. Vidi ovo. Šta je ovo? Alisson mi vadi, brate. Ono, vadi me iz nemilih govana me vadi. Alisson. Alisson je igrač ne utakmice. Igrač života mog je Alisson. Iz kakvih problema ovaj put ću reći me čovjek izlači. Na Ljungija prekrasna. Odmah ćemo to vratit. Odmah ćemo to okrenit. Odmah ćemo to namazat sa Hulitom. Do, nije me briga, brate, ni za Englesku, ni za United States, ni za ono Iran. I ne znam kom još fali. Wales, iza Wales mi nije briga. Dok Gullit zabija, sine, ova utakmica je ajme teška i ovaj tip jako dobro igra. E sam rekao, ubio me, rastavio me. Chilwell, napadni. Chilwell, još ga vuci. Ljungi. Moramo vratiti. Moramo okrenuti, ide odmah, prekrasno, vrati mu je, i opet ista situacija, sad Crouch tu, Mitter Peter! Please da ga ne primim sad iz kick-offa kao prošli put, please, evo, čovjek svradi sa glavom, čak i zastavicu korner udara. Broski moj, znači, vidi ovo. Sreća! Kako si ti FIFA odlučila dodat tamo? Evo, objasni mi. Ljugin Bugi mora van, a uče Salah, apsolutno. I ostalo trenutno... Mogu čak ući u Garrincha. Ne, ostalo ništa neću mijenjati. Za sad neću mijenjati. Uf, kako je prošao po strani. Ovo ne valja, kako je prošao po strani. Ovo je... Brate, ja ne posjedujem igrače. Pa kako ja ne posjedujem igrače, tamo Dion posjeduje igrače. Pa narod da će mi zabiti gol, brate, kad se moji ne kreću doslovno nigdje. Prolazi Gullit. Ili prolazi Bale. Vidi ovo, prolazi Bale. Prolazi Bale. Prečka. Vidi ovo. Vidi ovo. Ide na Salaha. Dobra je. Prekrasna. Odmah nazad. Što da radim, kako da igram još uvijek 20 minuta, znači ovo je bolesna utakmica, bolesna. Brca Garrincha je spasitelj, on mora završiti ovu utakmicu. Gomez je, šta je Gomez, je li spasitelj ili nije, on mora završiti ovu utakmicu. Chalobah je kriminalac, on mora izaći van i mora uzeći zlatni sin. Ajde da ovo dovršimo. Kako mu se odbije sretno. Pa to je nevjero. Vidi ovo. Nemoj da iz ovog primim gol. Ovo će me dokrećit ako iz ovog primim gol. Ovo će me doslovno dokrećit. Opet mu se odbila. Na sreću, napokon se meni odbila. Na sreću. Jako velik problem. Samo malo. What? Kako se uopće dogodilo da mi obrana ovo ništa nije pohvatala? Ne mogu vjerovati da sam ovo branio. kako se dogodilo da mi ovo nije uopće obrana ništa uhvatila. Je li ovo moja lopta? Bježi Gomez. Bježi, nek te noge nose. Please, nek te noge nosi i da ne budeš u offside-u. Gomez, pucat ćeš odavdje, boli me briga. Nećeš, ide, na prvu, za Garrinchu. Gomez Garrincha, kakav, brate. I am Jose Mourinho. Kaka promjena. Jao, kaka gadna utakmica. Rage quit. Mislio sam da će sve staviti u napad. Rage fucking quit se dogodio. Crouch, 1 gol, 1 asistencija. To je njegov Crouch. Da vidimo moje. Gullit. 2 gola, Garrincha 1, Crouch 1, Donovan 2 asistencije. Broski, ovo je bilo brutalno. Napet sam 10 od 10, da ispadnem u sljedećoj rundi, mislim da bi bilo sasvim ok, jer ono duša će mi, duša mi je sretna. Ajmo tako reći, sretna što se ovo dogodilo, šta će biti dalje, me boli briga. Krećemo u drugu utakmicu, a moj bijes je prevelik za ovaj svijet. Ovo je sastav protiv kojeg igram, hero kartica nemilo. 5, 6, 7, Bog zna, dragi, koliko komada ima, predobar sastav, a on me rastura, ubija. Znači, tehnički... Vodim 1-0 na početku, da se ne lažemo. Crouch, laganje, lažnjak, lopta ide do Donovana, vodim 1-0, ali vidit ćete u cijeloj utakmici. Nisam ni sve izrezo njegove napade i njegove pokušaje, jer toliko je tog bilo da nije imalo smisla. A Alisson je, znači, sa neba poslan spasitelj. Čovjek je obranio apsolutno sve što je bilo moguće za obraniti. Nešto je išlo u stative, nešto je išlo u prečke. Ali ubio me. Znači, ono zbog čeg sam bijesan. Pogledajte, molim te, ako ćete vratite nazad, pogledajte moju drljavu obranu koja se doslovno miče, konstantno se miče od njegovih igrača, od lopti, od svega, brate, se miče samo da ovaj čovjek uspije imati akciju i zabiti gol. I ovu utakmicu, i prošlu utakmicu, i sljedeću utakmicu, sve utakmice, samo se miču, doslovno trče od lopte, bježe, brate. Nevjerojatno, ušli smo u produžetke, bilo je 1-1, nevjerojatno, ovo mi nije zabio i na kraju smo onda otišli i na penale. Gullit je bio na prvom, ima strašne penale, zabio sam u desni kut gore, pokušao je, pogodio je zapravo stranu, ali nije uspio obraniti. Poslije toga on puca sa Neymarom, ja pogađam njegovu stranu, bacam se u desno, on puca u svoje lijevo, ja mu branim i nakon toga ide lagani kvit koji je upo unutra i pogađam još jednom u istu stranu, gore desno, ubijam. Nakon toga puca sa Ronaldom, panika sine, koja je otišla u garaže na parking preko stadiona. Salah je sljedeći, sad ja pokušavam otpucati u sredinu nakon 2 desno, zabijam gol, vodim 3-0 u ovom trenutku i ako on promaši, a hoće, kreten, 3-0 sam pobjedio na penale. Vrhunski, to je druga utakmica, a onda šokantan bijes, onda ti plaćam se. Ovo je treća utakmica. Ovo je sastav protiv kojeg igram. Dobar sastav. Ronaldinho, Renato Sanchez, Koulibaly, Nunez. Ima svega. Ovo je prvi gol koji primam. Ovo je prvi gol, brate, koji... Ovo je prvi gol koji primam u toj utakmici. Ubit ću se, odmah instantno ću se ubit. Gullit prekrasno do Croucha, izbacujem njegovu obranu sa Crouchom, zabijam za 1-1 i onda nakon toga, ljudi, samo čekajte, evo, malo da se proslavi, malo da Crouch udari zastavicu, da ga malo počeše po jajima, da se zagrle on, Bale i Gullit. Pogledaj opet moju obranu, ovaj čovjek bježi, bježi od igrača, lopta se odbija 3 put, moj Chalobah dodaje njegovom Ronaldinju. On miss time-a Green situaciju i zabija. Kraj, brate. Ono što sam dobio u pekovima je šokantno dobro. Upo je lagani Kimbolini i prodao sam ga za nekih 30.000 konjica, tako da što se tiče toga, pa to je respektabilno, to je sasvim ok. A vi nemojte zaboraviti na PSK.HR, ljudi moji, risk free bet oklata bez rizika i jasno happy hour od 1. do 13. svaki dan, link je dole u opisu, provjerite situaciju, ponuda je fenomenalna i ostanite mi brutalni ko što jeste, vidimo se sljedeći put. Pozdrav!